mene ne sjećaš. Marko jednog koji je radio 500 godina. Jedno poslom kod mene, Jadnović je slonio na portu. Inače, nekih stvari se sjećam, užasno luci, a nekih stvari uopće, izbrisana disketa. Da, kuži, tak i meni. Dođe mi žena i kaže, Maks, pa dijelili smo stan, 6 mjeseci smo živjeli. Nema filma. Stara. Užas. Da.